Dakle, radimo u proizvodnim operacijama u Plivi, gdje imamo puno susreta sa financijskim izvještajima. Te to je jedan od razloga zbog kojih sam se odlučio na MBA, kako bi se bolje upoznao sa tim aspektima svog posla. Također, puno mi je pomoglo i dio sa menadžmentom, gdje znači, smo naučili davati konkretne zadatke ljude, konkretne ciljeve, što prije recimo nije bio neki slučaj. Pa da objasnim isto razliku između kemije i kemijskog inženjerstva. Dakle, kemija je A plus B jednako C, kemijsko inženjerstvo je A plus B jednako dolar. Što znači, tu je ajmo reći, u većem mjerilu proizvodnja onoga što je kemičar napravio je proveti, te se time i zarađuje. Svakom bi preporučio ovaj program, zbog toga što mogu onda ući u dubinu svog posla, znati ono za što rade, te poboljšavati neke procese koji možda prije su im bili umagli, odnosno taj dio financijski im je bio umagli.